Mi su tu malo odani, ništa. Idu, dvoje starijih ljudi. Sve po PS. Sve po PS. Kažem, bilo prva mini pauza za kupanje i za preslačenje za gaženje vode. Ovo kupalište iduće za 5 minuta od. Što znači gaženje vode? Koliko je ta voda koja se gazi? Sve okej, nego prosto najbolje osim svoje tijelo. The video, Temperatura je otprilike posle 20 metara na nekih 6 stepeni, znači
Pećina je dugačka 807 metara. 807. Da. Put sa 100%. Ova dvojica ovdje postoji se spušta.
Sigurno negdje gdje ćete vi da skočite bar još jedan. Da probam. Da naslikate. Jason is here. A Siri so quiet. Dobar dan svima. Ćao, čao. Dama nam je crveno platno i ovo je, i to je to. Možete se ovdje potrenirati. Ima Igor,